Pa, dakle, jasno je, prvo ono što je bitno naglasiti je da se bez sigurnosne provjere nije mogao taj prijedlog uputiti u Sabor. To je ono što je najbitnije i cijelo vrijeme se, cijelo vrijeme se zapravo... Ali to je istina, jer zakon apsolutno ne predviđa sigurnosnu provjeru glavnog državnog odvjetnika. Predsjednik Vrhovnog suda također nije prolazio provjere. Dakle, kroz natječaj bilo definirano da je potrebno za nekog ko nije državni, ko nije iz državno odvjetničkog sustava, da je potrebno provesti sigurnosnu provjeru. Državno odvjetničko vijeće je to vrlo jasno obrazložilo zašto je to tako i mislim da nema potrebe da ja to ponovno obrazlažem jer su oni to već održali. Državno odvjetničko vijeće to nije tako obrazložilo, jasno je da se referirate na članak u Novom listu, ali ako pročitate tekst i ako vidite, oni se cijelo vrijeme pozivaju na zamjenika državnog odvjetnika koji uistinu tu provjeru mora proći, tako stoji u zakonu. Zakon nigdje ne predviđa provjeru, sigurnosnu provjeru glavnog državnog odvjetnika. Dakle, Damire, hoćeš ti si pravnik, pa ćeš bolje to obrazložiti. Ja. Kad pročitate mišljenje državnog vijeća, oni kažu da zamjenik glavnog državnog odvjetnika i glavni državni odvjetnik moraju imati iste uvjete. Ako je za zamjenika propisana sigurnosna provjera, onda oni su izričito naznačili da se to odnosi i na glavnog državnog odvjetnika. I time su izjednačili. Jedino koji može tumačiti natječaj koji je raspisan su oni koji su ga raspisali, a to je upravo državno odvjetničko vijeće. Pa to vas pitam, je li onda državno odvjetničko vijeće iznad zakona, jer još jednom u zakonu ne stoji da glavni državni odvjetnik prolazi provjere? Dakle, mi smo pravnici i dakle, ljudi koji su u državno odvjetničkom vijeću su pravnici. Oni su napravili analogiju unutar zakona s time da je raspis natječaj gdje se tražilo upravo to, a to je da kandidati koji nisu u DORH-u daju pristanak na sigurnosnu provjeru, zapravo je bio znak i vladi da je to uvjet za to. Inače bi vlada upozorila na DORH i to upravo državničko vijeće da su oni radili protuzakonito. Premijer nije naznačio da je to slučaj i shodno tome mišljenje koje je potpuno jasno gdje je ta istovjetnost utvrđena, a time i obveza za sigurnosnu provjeru gospodina Turudića u ovom slučaju, ali bilo kog drugoga, je na snazi. Niko drugi ne može tumačiti nego upravo to vijeće, ono što su oni raspisali kao natječaj i uvjete za glavnog državnog odvjetnika. Ko onda treba tražiti tu provjeru, jer isto to državno odvjetničko vijeće ranije reklo da oni ne mogu tražiti provjeru, premijer tvrdi da on ne može, zakonu to tako ne piše, ko je onda ta osoba? Dakle, sigurnosne, i na koji zakon da se pozove? Dakle, sigurnosne provjere sasvim sigurno je provedena u nizu navrata i tamo gdje nije bila izričito zakonski provedena, naravno, oni koji su nadležni u ovom slučaju službama, a govorimo o premijeru i predsjedniku, mogu u slučaju potrebe to napraviti i to su napravili, što je poznato ne u slučaju ovom, nego i mnogim drugim slučajima. Tako da nije, ništa sporno nije. A da predsjednik to još uvijek nije to napravio, nego čeka da premijer napravi. Zašto onda on to nije napravio, ukoliko zaziva tu sigurnosnu provjeru, Dakle, predlagač glavnog državnog odvjetnika je upravo Vlada Republike Hrvatske na čelu sa premijerom. Oni trebaju brinuti da postoji zakonitost postupka koja ide slijedom uvjeta koji su već dani u natječaju. Premijer to nije napravio, premijer je poslao to mimo te sigurnosne provjere koje se sada pokazalo da je uvjet za imenovanje.